U prvih šest mjeseci ove godine općina Čeliće bilježi suficit od oko 184.000 konvertibilnih maraka. Vijećnici su danas se podržali izvještaj o izvršenju budžeta kao izmjene i dopune budžeta općine za 2018. godinu. Budžet koji je bio predviđen za tekuću godinu od 2.305.870 konvertibilnih maraka je povećana na 2.973.000 konvertibilnih maraka. Ovdje se radi naime o dodatnim sredstvima u visini od 670.000 konvertibilnih maraka. Ova sredstva su predviđena za realizaciju mnogobrojnih infrastrukturnih projekata, kazao je predsjedavajući Jusić. Usvojen je prijedlog odluke o zaštiti izvorišta pitkih voda na ovom općinskom području. Predstavnici firme DO Inženjeri iz Sarajeva su predstavili općinskom vijeću i općinskim vijećnicima elaborat o zaštiti izvorišta i pitkih voda na području naše lokalne zajednice. On je već objavljen na web stranici općine Čelić i upućen u javnu raspravu. Nakon sprovedene javne rasprave bit će vjerovatno na narednoj sjednici općinskog vijeća u eventualno sa izmjenama ili dopunama, korekcijama dostavljen vijećnicima i dat na usvajanje. Usvojen je prijedlog odluke o visini zakupnine stambenih jedinica izgrađenih u okviru projekta zatvaranje kolektivnih centara i alternativnog smještaja pružanjem javnih stambenih rješenja CEP 2, te prijedlog odluke o kriterijima, uslovima i postupku ostvarivanja prava na subvencioniranje najamnine za korištenje stanova po modelu neprofitno socijalno stanovanje. Jednoglasnom odlukom vijeće je dalo saglasnost na izmjene i dopune prostornog plana Tuzlanskog kantona.